Kuhinja je jedna od prostorija za koju zasigurno možemo reći da je srce doma. Danas ćemo vam pokazati uređenje jedne u prostornom stanu koju smo uredili u bezvremenskim neutralnim bojama. U stanu od 130 kvadrata u novogradnji uređujemo kuhinju od 12 kvadratnih metara. Prvi je korak naravno tlocrtno rješenje. Jedna od prednosti ovog stana zasigurno je prostranost. Kako bi se prostor maksimalno iskoristio, osmišljena je velika kuhinja, U oblika. Kuhinju ćemo smjestiti u kut koji s jedne strane ima izlaz na balkon. Dio koji gleda prema ostatku stana vizualno ćemo zatvoriti šankom, a s obzirom na položaj prozora, gornji elementi bit će samo na jednom zidu. Budući da klijent želi svijetle tonove, prijedlog je igra drvenog dekora i vječne bijele. Kako kuhinja ne bi bila monotona, gornje elemente napravit ćemo u 2 dubine, a za zidnu oblogu predložen je dekor betona. Vrijeme je da definiramo materijale. Sve potrebno za opremanje Mirjana će pronaći u Elgradu. Došla sam odabrati materijale za onu kuhinju koju sam ti slala. Znači, prijedlog je da idemo sa bijelom i dekorom drveta. Bijela će biti fronta, jel? Jeste odlučili će biti verali ili lakirani medijapan? To još ne znam, ovisno kako ćete nam ponudu poslati, pa će klijenti odlučiti. A zidna obloga, tu je isto bila ideja da bude dekor betona. Da, ali u međuvremenu smo razmišljali ipak o laminamu, a ovdje koliko sam vidjela sada ima prekrasnih novih uzoraka, tako da ću malo možda im predložiti. Imamo stvarno, da, jako puno lijepih novih, a i laminam će sigurno biti kvalitetnija, otpornija varijanta. Da, s tim da bi trebala pogledati okove. Ok, tu smo pričali, predložio bih najnovije grasove ladice Bionaro, a isto tako smo spominjali kućanske aparate, ali to je najbolje da klijenti dođu sami i odaberu, je li tako? Ok, ajmo mi redom. Može, idemo. Odluka je pala na medijapan i svijetli laminam u dekoru mramora. Finalni izgled kuhinje nešto će se razlikovati od vizualizacije, jer su se klijenti ipak odlučili zatvoriti sve gornje elemente. Kako bi dio elemenata ipak ostao otvoren, s bočne strane šanka smjestili smo police za vino, a s vanjske strane gornjih elemenata napravit ćemo policu koja je otvorena prema blagovanskom dijelu. Uređenje kuhinje priveli smo kraju. Osim dizajnu, veliku pozornost posvetili smo kvaliteti i funkcionalnosti koju smo postigli maksimalnim iskorištavanjem zadanog prostora. Nježne nijanse odlično su se uklopile u ostatak stana, a zahvaljujući odabranim dekorima osigurali smo izgled koji će dugi niz godina biti aktualan.